nakon što je sud Bosne i Hercegovine potvrdio uređenu optužnicu protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika i vršitelja dužnosti direktora službenog glasnika RS-a Miloša Lukića, slijedi suđenje za kršenje odluka visokog predstavnika. Advokat Vlado Adamović kaže da potvrđena optužnica ne znači osuđujuću presudu. Samo sadržinu optužnice treba ostaviti stručnjacima. Ono što je interesantno za javnost je da li je Milorad Dodik počinio djelo ili nije, na način kako je to potvrđenom optužnicom upućeno ka sudu. Predviđena kazna je od pola godine do 5 godina zatvora ukoliko Dodik i Lukić budu osuđeni. Ekonomista Draško Aćimović ističe da je kompletan sudski proces Dodikov plan o odcjepljenju RS-a. On dalje ide po svom zacrtanom planu i ovo je samo jedan dio od tog njegovog plana koji označava ne de jure, podlačim, ali de facto odvajanje Republike Srpske unutar Bosne i Hercegovine. Ranije su na međuentitetskoj liniji vlast i dio građana organizirali proteste podrške Dodiku. On je izjavio da će doći u sud BiH, ali da neće ići u zatvor, čak i ako bude osuđen. Žalosno je da mi razgovaramo stalno o posljedicama. Jednostavno, da trebamo smisliti način kako da država Bosne i Hercegovine zaista funkcionira. Iako iz RS-a, komentirajući optužnicu, navode da je to zajednički desant i napad na institucije ovog entiteta, ipak je Dodik osoba koja mjesecima unazad podriva ustavni poredak države. On je povukao raniju prijetnju hapšenjem visokog predstavnika ako kroči u RS. Nakon prijetnji reagirali su američki State Department, Europska unija i Velika Britanija, ističući da bi hapšenje njemačkog političara na čelu međunarodne zajednice u BiH na području RS-a predstavljalo kršenje Dejtonskog mirovnog sporazuma. Za Glas Amerike iz Sarajeva, Amina Bjelonja Muminović.